Evo, dobar dan svima još jednom i zahvaljujem se što ste se odazvali našoj pres konferenciji kako bismo obavijestili javnost i Vladu Republike Hrvatske da socijaldemokrati podnose zaključak Vladi Republike Hrvatske da pri izradi prijedloga nacionalnog kurikuluma u ustanovama ranog i predškolskog odgoja i obrazovanja uvede preventivni program koji je usmjeren na suzbijanje vršnjačkog nasilja među djecom. Mi već dugo upozoravamo kako je vršnjačko nasilje u porastu, samo ćemo podsjetiti da u 2022. godini imali smo 101 prijavu, dvostruko više nego godinu dana ranije. 7 slučajeva se odnosilo na situacije u vrtiću, 94 na nasilje u osnovnoj i srednjoj školi, od čega je 85 na vršnjačko nasilje. 2023. godinu obilježila je niz fizičkih obračuna kako u školama, ali i izvan nje. Skoro svaki tjedan zabilježen je barem jedan slučaj vršnjačkog nasilja među djecom i mladima. Vršnjačko nasilje je bilo ono fizičko, psihičko ili internetsko, svakodnevno je prisutno u životima naše djece i mladih, ali se čini da za sad škole ne uspijevaju pronaći učinkovite odgovore na to kako to nasilje zapravo suzbiti i spriječiti. Nasilje postaje sve okrutnije, što dovodi do sve štetnijih posljedica za zdravlje i dobrobit djece, pa je jasno da su i potrebne hitne promjene. Ponajprije iznimno je važno da programi prevencije vršnjačkog nasilja budu dostupni svakome djetetu, kako u školama, ali i u vrtićima, jer su poremećaji u ponašanju zapravo vidljivi od najranijih dana. Djecu treba učiti empatiji, toleranciji, učiti ih o kritičkom razmišljanju i to od najranijih dana, što je zapravo podloga svakog kvalitetnog odgojno-obrazovnog sustava. Edukacija i rana prevencija nasilja trebaju biti na peristilu obrazovnog kurikuluma. Zašto je nužna promjena kurikuluma? Dijete koje udara u vrtiću postaje nasilnik u školi, delikvent u adolescentskoj dobi, a u odrasloj dobi nasilnik u obitelji. Preveniranje, iako je u početku za državu puno skuplje, ali je dugoročno je najisplativije jer zapravo mijenja čitavo društvo. Mi dobre primjere možemo naći u Danskoj, Nizozemskoj, Norveškoj i Finskoj, koja je uvela Kiva metodu, smanjila je vršnjačko nasilje za 40%. Ono što je ključno i zašto podnosimo zaključak Vladi je promjena sustava u kojem će se naglasak staviti na edukaciju djelatnika u odgojno-obrazovnom sustavu, potrebu dodatnog zapošljavanja stručnjaka svih profila, s obzirom na to da je nužan rad i sa žrtvom nasilja i sa počiniteljem, a kao i sa cijelom obitelji, jer svako ponašanje djeteta je zapravo obrazac ponašanja roditelja, posljedica je nečega, a uzrok uvijek leži tamo gdje i s kim djeca najviše borave. Ali za sve te promjene potrebni su ljudi, stručnjaci, a ulaganje u njih je jedino održivo rješenje. Nakon pandemije, mentalno zdravlje djece, ali i odraslih, puno je više došlo zapravo u fokus i postoji velika potreba za psiholozima i terapeutima, ali dok god mi nemamo stručnjake u svakome vrtiću, dok god mi nemamo u školama psihologe, pedagoge, socijalne radnike i dok god budemo zanemarivali ulaganje u prevenciju, u mentalno zdravlje djece i mladih, mi rezultata nećemo imati. Osim toga, važno je naglasiti da smatramo kako se socijalne usluge trebaju rasprostreti po cijeloj zemlji kako bi bile dostupne svima, svakome djetetu, ne samo djeci koja žive u velikim gradovima. Dakle, cilj podnošenja zaključka je da damo doprinos sigurnijem i bezbrižnijem odrastanju naše djece, jer ona se moraju osjećati i sigurno i zaštićeno u svom okruženju, a na nama je da ih zaštitimo od svakog oblika nasilja. Uz promjenu kurikuluma doprićemo do svih onih kojima je pomoć potrebna, a izgradit ćemo sigurnije i zdravije društvo. Evo, ja bih sad prepustila riječ svojoj kolegici. Izvolite. Da se nadovažem na ovo što je Romana rekla, mi smo socijaldemokrati tijekom ovog mandata u sve teme o kojima smo progovarali, ciljano smo se puno fokusirali upravo na teme vršnjačkog nasilja, predškolskog i ranog odgoja i obrazovanja, te temu nasilja u obitelji i rodno osnovanog nasilja. Jer smatramo da postoji jasna i nedvosmislena poveznica između kvalitetnog obrazovanja koje treba početi već na predškolskoj razini i sustavnog rješavanja problema raznih vrsta nasilja u hrvatskom društvu, pa tako i obiteljskog i rodno osnovanog.
Mi danas živimo u društvu u kojem muževi žene napadaju sjekirama jer nisu dobile plaću na vrijeme. Živimo u društvu u kojem praktički nekažnjeno prolazi nasilnik koji je izudarao konobaricu jer je zatvorila kafić na kraju radnog vremena. U društvu u kojem tužitelji javno pitaju pa gdje bismo došli kad bismo svakog nasilnika poslali u istražni zatvor. U društvu u kojem suci traže olakotne okolnosti za rodno osnovano nasilje te izbjegavaju edukacije o rodno osnovanom nasilju. I to je ono što moramo promijeniti jer to nije društvo kakvo želimo. Zakoni su bitni jer se njima djeluje represivno, mogu se pooštravati kazne, mogu se slati poruke o neprihvatljivosti raznih vrsta ponašanja i to je sve u redu. Ali je istinska promjena rezultat jedino uparivanja zakonskih regulativa sa obrazovanjem. Obrazovanjem svih aktera o pravosudnim procesima, ali i obrazovanjem cijelog društva što počinje s onim najmlađima, naravno sa djecom. Ako krenemo već od predškolskog odgoja, obaveznog za svu djecu, učiti predškolce, pa zatim učenike osnovnih i srednjih škola o tome kako je i zašto nasilje neprihvatljiv oblik ponašanja, onda imamo šansu da za nekih 10, 15, 20 godina imamo društvo koje će od nasilja zazirati, a ne društvo u kojem će nasilje biti nesankcionirana metoda iskaza volje pojedinca. Jedan smo zaključak vladi već uputili prošle godine, onaj o uvođenju seksualnog odgoja u sve faze formalnog obrazovanja u Republici Hrvatskoj. I to smo napravili kao reakciju na službeno mišljenje Republike Hrvatske na prijedlog deklaracije Europskog vijeća i parlamenta o suzbijanju nasilja u obitelji. Naša je vlada, naime, išla se praviti pametna, pa ostatku Europske unije reći kako ta deklaracija ne podrazumijeva dovoljnu količinu seksualnog odgoja na svim razinama obrazovanja. Pa smo ih onda zaključkom htjeli obvezati ili im dati priliku da upravo to što su išli nametati i kritizirati ostatku Europske unije provedu u našoj zemlji, su to glatko odbili sa smiješnim obrazloženjem da mi već imamo dovoljno seksualnog obrazovanja u hrvatskim obrazovnim institucijama. Vjerojatno će odbiti i ovaj prijedlog sa jednako smiješnom argumentacijom i ja mislim da je zaista već vrijeme da svi postanemo svjesni da HDZ ovo društvo ne mijenja nabolje i da ih je potrebno skinuti s vlasti u ovoj zemlji ne bismo li hrvatskom narodu dali šansu da promijeni svoj smjer kretanja. Da ga promijeni iz zaostalosti i zadrtosti u nešto civiliziranije, iskrenije i poštenije, ne bismo li postali napokon društvo u kojem korupcija nije svakodnevica na koju smo navikli i nasilje nije rješenje kojem treba pribjegavati ni jedno dijete i ni jedan odrasli čovjek. Tu smo za pitanja kojih imate. Evo, možemo samo kratko zvrnuti na slučaj Severine i na odluku Vrhovnog suda. Što ti? Ajde sam. Da, kao rečeno je da je došlo do proceduralne pogreške, međutim smatram da je došlo do proceduralne sramote, da je to jedan od dokaza visoko konfliktnih razvoda gdje su narušeni jako međuljudski odnosi bivših supružnika i tada dolazi do toga da onaj koji ima više novca utječe i na samu presudu. Međutim, niko tu zapravo ne razmišlja o interesima djeteta, koji treba biti prioritet u tome svemu. I nemoguće je i neshvatljivo da nakon 10 godina to dijete koje je živjelo u jednoj obitelji, u jednom gradu, stekao prijatelje, da sada mora promijeniti apsolutno svoju sredinu, ne četvrt, ne grad, nego drugu državu. I to, nažalost, dijete, ukoliko se ne bude radilo, o čemu smo sad danas i pričali, na mentalnome ozdravljenju, da će biti traumatizirano do kraja života. I u tom slučaju ovdje nije samo žrtva majka, nego zapravo je žrtva isključivo i dijete. Nikako da ne, nikako da ne. Majka je majka, jer svi mi koji smo majke, dijete kad vam je bolesno, dijete samo traži svoju majku. A to je dijete živjelo 10 godina sa svojom majkom. Ima i
pričala o stranim radnicima, nazvala ih je, rekla je kako je sve puno malih, škurih, sitnih, ne znam točno da je citiram. Ni nemojte. možete li to prokomentirati, je li to po vama i koliko neprimjereno? I ako se prisjetimo, bilo je i čini mi se prošli tjedan neprimjerenih izjava u samoj sabornici vezano uz uvoz stranih radnika, kako vi na to gledate? Je li dokaz, je li možda činjenica da u hrvatskom društvu je sve više tih izraza neprihvaćanja i u društvu pa i u političkom životu, da li je tome kriva i nedostatak nikakve strategije, integracije? Pa što drugo očekivati od vlade HDZ-a i njihovih saborskih zastupnika? Nakon što su demokratski devastirali našu zemlju, zbog kojih je 400.000 građana otišlo iz zemlje za boljim životom, jer je ovdje loš standard, i sada kada postoji nedostatak radne snage, kad nam strani radnici dolaze, čime se oni zapravo bave? Bave se diskriminacijom, ksenofobnim izjavama, umjesto da se bave isključivo politikom poboljšanja života standarda i stranih radnika, što znači da je potrebna, znači mi nemamo niti strategiju migracije, integracije, reintegracije, ali demografske obnove, ali eto imamo ksenofobne izjave od onih koji su to i potaknuli. I to je naravno neprimjereno i osuđujuće. Ja se nadam da će se predsjednik vlade o tome javno očitovati na izjavu njegove kolegice iz sabora. Dodat ću ja nešto ako mogu. Kolegica te zastupnice, stranačka kolegica te zastupnice je jednom drugom prilikom isto nešto slično izjavila, pa je premijer u tom trenutku ipak reagirao, mora, jer ga gleda ostatak Europe. Sad je li on zaista dijeli takve stavove ili ne, ja to ne znam. Ali izgovoriti takvo nešto, to je čisti govor mržnje, to je ksenofobno, to je rasistički, to je bezobrazno. A razlog zašto imamo toliko imigranata u Hrvatsku je posljedica njihove loše politike. Njihove loše gospodarske politike. Pitam se, je li ta zastupnica razmišlja kako Hrvate primaju druge zemlje u koje mi emigriramo, jer nam život ovdje nije dovoljno dobar. Mi smo htjeli biti članica Europske unije. Srećom jesmo, jer da nismo, ne znam tko bi pohapsio sve ove HDZ-ove ministre koji su se ogrezli o zakon, jer naš DORH, naš pravosudni sustav očito ne bi. Ali htjeli smo biti članice Europske unije, tu jesmo, zagovaramo slobodan promet ljudi, roba i tako dalje, a sad nam smeta zašto? Jer nam ne dolaze Britanci, Njemci, Austrijanci, nego nam dolaze ljudi drugačije boje kože, drugačije vjere. To je čisti textbook opis rasizma i ksenofobije i tome ne bi smjelo biti mjesta u Hrvatskom saboru. Ja se iskreno nadam da će od predsjednika sabora ići nekakvo minimalno barem upozorenje prema takvom načinu govora. Ali čini mi se da se to događa u društvu. Vidjeli smo nedavno, čak i na karnevalu, neki smatraju da se karnevalu treba i da podrešite ruke, da je evo, prije vas zastupnik Miletić kaže na karnevalu su se palili svi, pa čak i papa, pa eto tako su i ne, u Čavlima, ako se ne varam, Indijac, strani radnik bio završio kao žrtva za sve probleme. Znači, očito da se i u Saboru, ali i u kompletnom društvu, da se sve više imamo nekakve neprimjerene odnose prema stranim radnicima. To je jedan zatvoreni krug, jer zastupnike u Sabor biraju građani, onda kad gledaju one zastupnike koji su izabrali kako ovako govore, smatraju da je to sasvim normalna i prihvatljiva stvar, a nije i ne smije biti. To je ono što sam rekla, da moramo promijeniti smjer u kojem ovo društvo ide. Sa HDZ-om na čelu mi idemo u tom smjeru, u smjeru nazadovanja, u smjeru ksenofobije, u smjeru mržnje, u smjeru zatvaranja samih u sebe, a nismo sami sebi dostatni. Takav način razmišljanja, osim što moralno nije okej, nije ni gospodarski održiv. Jednostavno ne može tako funkcionirati. Rješenje svega toga leži upravo u ovome što danas predlažemo. Obrazovanje i građanski odgoj, ali i posebno kurikulumi koji su fokusirani na ovakve nekakve stvari, da krenemo djetetu odmah u startu govoriti, nijedno dijete nije rođeno sa zločasto, niti sa željom ili impulsom da nekoga mrzi. Toga se nauči. A
treba ih se naučiti suprotno da bismo promijenili smjer u kojem hrvatsko društvo ide, jer ovim smjerom propadamo rapidno. Samo oko zakon o plaćama i koeficijentu, trebali očekivati Valšu Krajkova, čuli smo dio učitelja. Što trebali očekivati? Valšu Krajkova, čuli smo dio učitelja i čuli smo liječnike i medicinske sestre da su spremni za liječnici u štrajku. Pa meni je to savršeno jasno nakon onakvih koeficijenata zašto su ljudi nezadovoljni. Prevelika je recimo razlika u koeficijentima između nastavnika u osnovnoj školi i medicinske sestre sa istim stupnjem obrazovanja. Ne kažem da ne zaslužuje medicinska sestra imat koliko ima, ali zaslužuju i nastavnici imat sa istim stupnjem obrazovanja. Sustav zdravstva i sustav obrazovanja su sustavi koji su kralježnica jednog društva. Ako se ne možemo osloniti da će nam ljudi koji rade u tim sustavima biti zadovoljni i kao zadovoljni radnici unutar tog sustava dobro obavljati svoj posao, pa oni rade na zdravlju i obrazovanju nacije. Treba im dati sve što im se može dati, tamo bilo na uštrb nekih drugih. Zdravlje i obrazovanje nacije mora biti jednako važno, mora biti respektirano i ljudi koji u tim sustavima rade moraju biti adekvatno valorizirani. Što mora biti vidljivo i njihovim plaćama. Očekujete li malo štrajkova? Ako se desi, ne znam sad ili možemo li ga očekivati ili ne, ne donosimo mi tu odluku. Ako se desi, smatramo ga potpuno opravdanim i podržavamo ga.